Ja sam studirala germanistiku u Kijevu, ali to je bio vanredni studij. Onda i radila sam s turistima iz Jugoslavije. I onda upisala sam studij slavistike na sveučilište u Lavovu i onda tamo sam počela studirati srpsko-hrvatski jezik. I kad sam pisala ovo pismo pomoćniku ministra, kad sam tražila da nam otvore lektorat, znala sam naravno da moramo imati kroatistiku zato što je Hrvatska bila zapravo neovisna i Ukrajina je bila jedna od tih zemalja koji su prvi priznali Hrvatsku i onda naravno da trebamo i taj jezik učiti, naravno da trebamo imati i studente kroatiste osim srbista. I onda nam je došao lektor Damir Pešorda iz Zagreba, koji je kod nas bio 4 godine. I zapravo od Damira, njegove supruge, njegove djece, naučila sam jezik, hrvatski jezik. Prvi put sam došla u Hrvatsku 99. godine. To sam bila na kongresu kroatista ovdje u Osijeku. Došao nam je lektor koji je završio ovo sveučilište, zove se Slobodan Kadić, i rekao je da moramo sklopiti neki ugovor sa sveučilištem u Osijeku i pozvao nas je da idemo na jedan skup Zlatni danci koji se održavao niz godina kad je ovdje dekanica bila Ana Pintarić. I tada smo sklopili taj ugovor i potpisali. Naš prorektor je bio jako zainteresiran. Vjerujem da će i povjesničari biti isto zainteresirani. Od tog vremena bavim se naravno jezikom, predajem različite kolegije. Imala sam i postdiplomce kroatiste, da jedna sad radi na katedri, druga je jako dobra bila, one su autorice riječnika, da surađujemo s njom, ali sad živi u Poljskoj. Mi smo imali ovu gramatiku koja je bila srpsko-hrvatskog jezika, pa dobro, dosta je bila dobro napisana, ali to je bila ipak gramatika srpskog jezika, da. Naravno da je tamo nečega bilo, u uvodu je bilo o dijalektima, hrvatskim dijalektima, ali nas su uvijek uvjeravali da je sve to zajedničko i da to sve pripada Srbima. Na svim kartama u slavenskim zemljama vidimo ruske nazive ukrajinskih gradova. Znači onda mi imamo Kijiv, da, a onda svugdje piše Kijev. Mi imamo Harkiv, a svugdje piše Harkov. Da, i tek 2014. godine Milica Mihaljević, Lana Hudeček, ta njihova jedina gramatika, oni su tamo kao dublete stavili te ukrajinske nazive. Ja sam stvarno sretna, zahvalila sam se kolegicama na tome, zahvalila sam se ravnatelju Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje, profesoru Joziću, koji je to isto pokrenuo onda. I onda u svim južnoslavenskim zemljama gdje sam, uvijek na tome inzistiram da ljudi moraju taj pristup promijeniti, zato što 30 godina postoji neovisna Ukrajina, čak i više, da, a 30 godina postoje sve te neovisne zemlje ovdje i onda i dalje je ta slika. Imali smo prigodu pomoći možda među prvima ili prvi na sveučilištu baš zbog te povezanosti sa sveučilištem u Lavovu i s povezanosti naših kolega ovdje na fakultetu, profesorice Marice Grigić sa kolegama u Lavovu, jer ta naša suradnja, ovako kako je malo prije profesorica i rekla, teče s vremena na vrijeme i nije bilo upitna ni u jednom trenutku naša težnja da učinimo sve što možemo da unormalimo
koliko opet možemo živote mladih kolegica koje su nam došle ovdje prije neka dva tjedna. Uz podršku veliku sveučilišta Josipa Jurija Strossmayera i u dogovoru s njima smo onda onako potpuno bezbolno, a na radost vidio sam kolegica iz Ukrajine uspjeli ih ubaciti u nastavni proces. Ja sam otišla prije dva tjedna, da, poslije dva tjedna rata otišla kroz polski, slavenski i mađarski. Je bio strah od približavanja rata, ne znala što će biti dalje i također naša profesorica je dobila poziv iz Osijeka da možemo ovdje studirati. Hrvatska je lijepa zemlja, u Hrvatskoj isto je bio rat. Mi se sviđa uglavnom kultura Hrvatskoj i uglavnom ljudi. I isto priroda je vrlo lijepa. Jako toplo, ljudi su jako dobri k nama. Da. Često pita je li sve u redu. Profesori su dobri za nas. Naše kolegice također. Oni nam daju. Pomagaju. Pomagaju u svemu, sve što nam treba. Sad trebamo otvoriti račun, žiro račun za nas, da održimo stipendiju. I to je nekako problematično zbog toga da mi smo strani studenti i ovo je dugi proces. To je nekako teško, ali razumijem zbog čega. Imamo puno kolegice, prijatelje ovdje, to nije problem za nas. Imam u Harkovu prijatelje, to je teško. Moja obitelj je sada blizu Lavova i moj tata je htio ići u narod, ali njemu rekli da je puno muškarca koji će ići na rad, da, i nema mjesta. Mi ćemo biti ovdje možda ovaj semestar, kraj semestra, i ćemo vratiti u Ukrajinu. Ukrajina će pobjediti, da, sigurno. Sve imamo što trebamo, to nije problema, sve je u redu. Da. Imamo jako dobru profesoricu Maricu koja puno nam pomaže i našoj profesorici Vasiljevoj koja je to sve organizirala. Ostale su dvije studentice četvrte godine koje su odbile ići. Rekli su da će biti volonteri tamo i nisu htjele ostaviti svoje obitelji. A ove sve su se prijavile. Došle su prvo Anastazija i Julija. I onda kad su napisale valjda kolegicama kako je ovdje sve savršeno, prijavile su se te ostale tri. Rekle su mi da su jako zadovoljne, razumiju predavanja, razumiju profesor i to je jako bitno. Onda naravno da će puno naučiti. U Lavovu prije dvije godine imamo online predavanje. Da, online predavanje. I zbog koronavirusa, da. Da, i to je tako. To je teško kad studiraš strani jezik i mislim da sad imamo višu priliku za praksis jezika zbog toga da govorimo s Hrvatima. Mi smo prvi, mislim, na sveučilištu dobili studente iz Ukrajine i pokušavali smo riješiti taj pravni okvir kako bismo ih integrirali u nastavu. Javili smo se ministarstvu i prije nego što su izdali preporuke za sva sveučilišta, nama su pomogli da riješimo stvar na terenu i da djevojke integriramo u nastavu. One su se izvrsno snašle, ušle su u sustav prehrane, evo rješavali smo i taj dio. U susret nam je izašao naš kolega Kuduz iz studentskog centra, tako da su djevojke tamo dobile mogućnost besplatne prehrane.
Neki su bili u Hrvatskoj, neki nikad nisu bili u Hrvatskoj. Puno im se govorilo o bijeloj Hrvatskoj koja je bila zapravo na našim terenima. Povijesno govore da su Hrvati živjeli na terenima zapadne Ukrajine. Znači. I naši arheolozi otkrili su čak i velike gradove tamo, da, gdje su stanovali Hrvati prije nego što su se preselili na ove terene gdje sad žive. Naša udruga koju smo organizirali u Lavo zove se Bila Hrvatska, dobro Bila, zato što naš šef naše udruge živi u Zadru i onda, znači, čakavski bi bila Bila Hrvatska. Ja ću ostati do 10.6. 10 predavanja ću održati ovdje na fakultetu. Radim i svoje ono što moram raditi u Lavovu. Imam još 4. godinu kroatistike, imam studente magisterija kod kojih držim različite druge kolegije. Mi sve radimo sad u Ukrajini na daljinu, sve. Imam plan da koji sam dobila od pročelnice kroatistike profesorice Brunčić, da, ona mi je dala, ja sam dala neki popis tih tema kojima se bavim. Evo recimo, jako su mi zanimljive teme vezane za Vatroslava Jagića i ukrajinsku slavistiku, o tome se jako malo zna u Hrvatskoj. Radim na rječnicima, mi smo napravili ovdje jedan rječnik ukrajinsko-hrvatski, a sad smo završili rad na hrvatsko-ukrajinskom rječniku, već imamo prijelom, korice, tražimo sponzore, nešto je veći, taj će imati oko 900 stranica. Pa isto 25.000 riječi, mislim možda nešto više, ali mi smo stali na tome. I imali smo još i tematski rječnik koji smo objavili za nastavu, da, i o tome ću isto govoriti. Dolazak profesorice je jedna odlična nadogradnja, jer spoznali ste sada u razgovoru s njom o kakvoj stručnjakinji zapravo je riječ, jer nekada i te teme koje se proučavaju izvan same domovine znaju biti ovako izuzetno inovativne na način kako ih je opisala profesorica, a posebno je zanimljiva ova priča vezana uz onomastiku. Bila sam blizu rijeke, zato što nije bilo dobro mi. U Ukrajini je moja obitelj i moja majka sada ima neki problem. Imam mlađu sestru, vrlo želim ići u Ukrajinu. Ovdje je vrlo dobro i želim skazati da hvala za to što imam gdje živjeti i imam što jesti, hraniti, i za to što imam takvu mogućnost učiti hrvatski. U mojem gradu je puno izbegličke, i mi smo ih pomagali im. Ja bih htjela kad se rat završi vratiti u Ukrajinu. Ako se ne zaljubite ovdje u neke Hrvate pa ostanete? Ne, ja imam momka u Ukrajini. Da. A dobro, nikad se ne zna. Možda princ na bijelom konju ovdje negdje. Ja još imam princ na bijelom konju. Ja volim šetati blizu rijeke, u kafić ne hodimo zato što ne želimo, i sada u Ukrajini rad i nećemo hoditi u različiti diskoteki i tako dalje. Majka i otac je vrlo brinu za nas, telefoniraju po 10 put za den, i ne znam, ja odgovaram da sve je dobro, oni je u opasnosti, a tu je vrlo dobro, da, to je to.